الله أكبر Sama je činjenica da smo mi tek godinu dana ovdje oformljeni i radosni smo mi kao odbor da su uključene svi vjerske zajednice, dakle za razliku od Sarajeva gdje je inače matični ured, mi smo ovdje dakle, uključili i protestante, dakle, odnosno reformatorske crkve, tako da je kod nas, možemo reći, jedno bogatstvo više. Za godinu dana naš odbor je učinio mnogo toga što je uistinu za svaku pohvalu, ne iz tog razloga što sam ja član toga odbora, nego je svako na svoj način, svaki član ove našeg odbora doprinio svojim radom, stavom i ajde da tako kažemo tolerantnim odnosom prema svakom članu i prema svakoj akciji ili svakom cilju koji smo postavili. Znači, živimo u jednom hedonističkom društvu, što više ispunjavamo, što više slijede ljudi svoje strasti, te strasti ih nekako ruku konzumiraju i sve više tražimo, ali činjenica je sad da živimo u jednom velikom neznanju, mada se ovo vrijeme sada diči tim znanjem, poznavanjem svih propisa, pravila, ali ja mislim da je jedno religijsko i međureligijsko neznanje zavladalo, među omladinom pogotovo. Američka ambasada je uvela jedan program koji se zasniva na radu znači omladine koji pripadaju različitim religijskim zajednicama i znači dobili su zadatak da svaki od njih predstavi svoju zajednicu. Zadnji trenutak rekli su da zamijeni ta mjesta, znači neki židov će da predstavlja muslimane, musliman će da predstavlja židove i slično. Desilo se slučaj da su svi oni skoro zanijemili, nisu znali šta da kažu. Znači, pitanje za bilo koga ko se nađe željan da odgovori jeste na koji način vjerske zajednice ili crkve u svojoj omladini uče o pripadnicima drugih religija, na koji način ih pripremaju za jedan život koji se na ovim novim područjima koji je multireligijski, multikulturalan. Odgovornost je na nama svećenicima, odnosno imama i sveštenicima. Dakle, mi smo glavni krivci zbog nepoznavanja, ako naša omladina i naše vjernice ne znaju nešto drugoj religiji. Nije kriv narod, nego mi smo krivi. Dakle, to je, ja otvoreno govorim i to je činjenica. Ono što katolički školski centri u Bosni i Hercegovini već od samoga postanka nastoje promijeniti upravo tu sliku jest da smo od samoga prvoga dana uveli predmet povijest religija u kojima naši učenici obvezatno, to je obvezatni predmet, izučavaju sve religije. Znači od prethistorijskog vremena do ovih najmodernijih gibanja, dakle New Age i tako dalje. Dakle, kompletno pređemo sve moguće i ateizam, i teizam, i politeizam i tako dalje. Dakle, naši učenici koji kod nas uče studiraju, u većini slučajeva to su dakle vjernici koji katolici iz pet župa u Zenici, a isto tako i mnogi drugi znači, konfesija, dakle imamo i muslimana i pravoslavaca i iz reformatorskih crkava, tako da naši učenici uče o drugim religijama. Međutim, isto tako je prevažno ne samo u školi učiti o drugim religijama, školski, nego i u župama, odnosno u džematima. Dakle, na nama je odgovornost koliko ćemo mi dati vremena i prostora da svoje vjernike, svoju omladinu upoznamo sa načelima drugih vjerskih zajednica. Ja sam do prije 6-7 godina predavao vjeronauku, jel se zove vjeronauka u srednjim školama, jeste, taj predmet. I nekih 10 godina sam predavao, bio sam znači u početku nekoliko godina u općoj gimnaziji, nakon toga u pedagoškoj gimnaziji. Ja sam to radio na jedan način, vi vrlo dobro znate da inače u tim školskim planovima i programima imate jednu toleranciju od nekih 30% različite teme da se obrađuju koje želi predavati. Ja ne samo da sam u četvrtom razredu, jer ipak to su, da tako kažem, formirane jedne jedinke, znači ta djeca koja završavaju, pogotovo ove elitne, da tako kažem, škole, znači gimnazije, nisam dopuštao da ta djeca da završe znači srednju školu, a da nisu upoznati o svim religijama, znači sa ovih naših prostora, nego sam govorio djeci onoliko koliko sam mogao, znači i o taoizmu, i o konfucionizmu, i o hinduizmu, znači cijelokup
okupilo jedno polugodište, znači prvo polugodište je bilo govora o tome, a u drugom polugodištu sam govorio djeci o katoličanstvu, o pravoslavlju, o judaizmu, ali na jedan poseban način. Ja sam čak jedne godine, one godine kada je izabran novi papa, ona, ja sam stupio u kontakt jer je ona moja supruga dobra prijateljica sa nekadašnjom direktoricom ovog vašeg katoličkog školskog centra, ona je osnovne škole ravnateljica, ne znam sad kako to ide, ona što se tiče hijerarhije, ona je znači povezala me sa sveštenikom i ja sam tog sveštenika, sad sam zaboravio o kome se radilo, to je bilo prije 7-8 godina, koliko ima? Ja sam došao prije 5 godina, znači tako da... Dobro, znači malo više onaj vremena, doveo sam ga u stvari djeci i on je nekoliko časova držao djeci znači časa iz katoličanstva i objašnjavao. I mogu vam reći da su djeca bila oduševljena time. Bombardovali su ga, ja sam mu govorio, oni će tebe bombardovati različitim pitanjima. Djeca imaju toliko dilema, toliko pitanja. Molim te, pripremi se dobro, jer oni mogu, znaju jednostavno nekad da budu i nezgodna ta djeca. Ali vidio sam da djeca zaista uživaju u tome i ja bih najviše volio kada bismo mi mogli da uradimo to sad, znači, jednostavno sad ministarstvom, ovim našim ministarstvom prosvjete, da uđemo, bez obzira na to što to rade vjeroučitelji, sigurno, mislim da, ja ne znam, znači neki 6-7 godina nisam više procesu rada, ali ipak mislim da niko bolje od nas, znači ljudi koji smo vezani, koji smo završili malo više, da tako kažemo, škole, ne može toj djeci pojasniti upravo onu religiju kojoj oni ne pripadaju. Znači, ja mislim da bi bila zaista lijepa jedan lijep prijedlog da imamo upravo, znači, i u katoličkom školskom centru da se govori o islamu, ali znači da govorimo mi o tome, da u ovim gimnazijama ovamo i Bojan i evo Don Ante barem nekoliko časova, znači, dođu i da djeci govore o ovim stvarima, evo, o kojima mi govorimo danas ovdje, a mislim da ništa nećemo imati jednostavno nikakve koristi ako mi u svojim džematima, u svojim župama, u svojim parohijama ne budemo jednostavno govorili o svemu ovome. Jer evo vidite, ovo je ipak ograničen jedan broj ljudi, ali ipak na našim svećanostima i na našim u džamijama, znači i u crkvama mi imamo jedan veliki broj ljudi o kojima trebamo da govorimo o ovim stvarima, jer bez toga jednostavno nema mira na ovim prostorima i uvijek će se dešavati neki problemi i ono što niko od nas zaista ne želi. Slušajući izlaganje dvojice kolega, ih nazvam tako, mogu samo konstatovati da je temelj svakog čovjeka, istinskog vjernika, na kome treba da gradi svoju ličnost vjera. Čovjek, pripadnik jedne vjere, onoliko koliko zna svoju vjeru i koliko je poštuje, toliko će poštovati i druge vjere. Govoreći o omladini, isključivo omladini, mislim da škole nemaju razvijene sisteme u upoznavanju ne samo svoje, nego i drugih religija. Čovjek treba da se poučava ne samo u školi i posle završetka fakulteta, nego cijeli život. I mislim da je to jedna velika greška kad čovjek izađe iz škole da ne uzme jednu knjigu da pročita u nekih 30-40 godina, misli da ono što je naučio, da to može da zapamti i da to može sprovoditi u ostatku svog života. Čovjek je stvoren kao biće koje treba da se usavršava, ali tim svojim usavršavanjem naravno da poštuje druge i drugačije, da se poučava u tome. I mislim da školski sistemi nisu dozvolili da uđe ne samo poznavanje i izučavanje religije kojoj pripadaju djeca, nego izučavanje religija koje žive na tim prostorima, ali svih svjetskih religija koji bitiš u ovom svijetu. Jer čovjek koliko je religiozan i koliko poznaje svoju vjeru, kao što sam rekao, mislim da će poštovati onoliko svoju vjeru koliko poštuje i poznaje ostale religije, a kroz svoju vjeru će upoznati i vidjeti vrijednost drugih ljudi koji su drugačiji i različiti od njega. Da li se smanjio broj napada? I koji su to, preciznija da budem, koji su to konkretni prijedlozi koje je Međureligijsko vijeće uputilo nadležnim organima
u pravcu poboljšanja, recimo, zaštite i vjerskih. Dakle, Međureligijsko vijeće Bosne i Hercegovine, kao i naš odbor za međureligijsku suradnju, može samo konstatirati činjenice da se je dogodio neki izgred u kojima je neka bogomolja, odnosno nečije svetnje, da su, da su uništene ili evo, na neki način da, evo, jeli, doživjeli određene oskrbnuće i tako dalje. To je ono što mi možemo napraviti. I sigurno da s naše strane ide jedna pismena osuda takvoga čina. Međutim, ovo pitanje odnosi se na nas, dakle, i mi smo uvijek to činili, evo, tu je naš predsjedavajući gospodin Kenan Orić, koji je i pismeno, a dakle i na našim sastancima smo redovito o tome razglabali. Međutim, više se to odnosi pitanje na organe javnog reda i mira, odnosno policiju, koliko oni doprinose tome da se takvi čini, odnosno takvi neki izgredi riješe, odnosno da se pronađu izgrednici. Evo, činjenica je da, je da su sve moguće bogomolje u, na području Zeničko-Dobojskog kantona, dakle sve i muslimanske, i katoličke, i pravoslavne, i židovske, dakle sve moguće bogomolje su doživjele istu sudbinu. I to poslije rata, to je, evo i nedavno su imali događaj da je crkva Svetoga Ilije ovdje u Zenici provaljena, da je uništen jedan veoma, veoma vrijedni vitraž na prozoru i tako. Dakle, još uvijek se nije našao taj izrednik. Dakle, mi ono što s naše strane možemo učiniti, učinimo, ali policija je ta koja bi trebala takve stvari dovesti već u neki balans, odnosno riješiti ta pitanja, odnosno te probleme. Što se tiče sekularizma, globalizacije, ne znam kako god danas to nazivali, vjerujte mi da se ja toga ne bojim. Zašto? Zato što je u mom srcu vjera i religija jača od bilo koje drugog utjecaja. Dakle, onaj ko se uspije, ili kojega uspije neko društvo ili nekakav trend udaliti od Boga, onda nije to religija, odnosno nije vjernik. Ja sam govorio ovdje, malo više sam bio kritičan prema vjernicima, dakle, nema tu vjernika. Ja se pitam, Isus je jednom rekao, odnosno jednom, dakle, rekao je, kada drugi put dođem, da li ću naći vjeru. Što je to vjera, a što je to praksa? Koliko mi vjernika imamo? Mi imamo praktičara jako puno, koji dolaze na namaze i dolaze na liturgiju, dolaze u crkve. Vjera je nešto sasvim drugo. Vjera je stav prema Bogu. A ovo je religija. Mi imamo jako puno religioznih ljudi, ali bojim se da imamo malo vjernika. Vjernik ne može, niti jedan, ako je pravi, iskreni vjernik, ne može dići ruku ni na koga. Niti ne dan kamena, kamoli na jednu bogomolju. Zato sam rekao, što je to vjernik, ko je to vjernik? Dakle, sekularizam i ne znam što drugo, sve ovo što dolazi sa istoka i sa zapada, ne može poljuljati pravoga vjernika. Ali to je sad privatna stvar. Naravno, privatna stvar u ovom smislu, moja osobna. A mi koji kao vjerski službenici, odnosno mi koji govorimo o tome, trebamo biti prvo mi primjeri svega toga. Ako smo mi sekularizirani, ako smo dozvolili da nas društvo obmane i da postanemo manipulacija bilo koga, onda bojim se da će i ti naši takozvani vjernici vrlo brzo isto to učiniti. Dakle, za prave, iskrene, osvjedočene vjernike nema sigurno straha, a za one koji, eto, tako, tu su, da nas ima što više, onda vidjet ćemo što će s njima biti, a na nama je sigurno odgovornost da im pomognemo ako se obrati za pomoć. Sekularizam jeste problem, znači ta odvojenost vjere od države, međutim, mislim da barem mi na ovim prostorima, znači gdje imamo ne samo formalno, nego zaista jednu pravu i istinsku demokratiju, evo i Dona Ante i Bojan sigurno mogu onaj potvrditi, baška je bilo prije 20 godina raditi ovaj posao koji mi radimo, a nešto sasvim drugo je ovo što mi radimo danas. Nekada je bilo nezamislivo onaj, zamislite da tako kažem, vidjeti jednog sveštenika, jednog sveštenika opet, jednog imama, evo na ovim mjestima, znači na kojima se mi danas nalazimo. Ja sam mišljenja da smo izašli iz sekularne države prije nekih 20 godina, to je moje lično mišljenje, ali ta sekularna država koja je živjela od 45. do 90. na pojedinim prostorima bivše države završila se tako kako se završila kod nas, nažalost, najtragičnije, ali su ljudi u tom sekularnom društvu, toj sekularnoj državi, gdje je vjera bila ne samo odvojena, nego bila zanemarena od države, ipak opstala. I to vidimo sad po pravoslavnoj crkvi, po vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti, po islamskoj vjerskoj zajednici, jer imamo katoličkoj crkvi, da ima dosta vjernika koji su ostali u vjeri.
I mislim da taj sekularizam ništa ne može promijeniti, kao što je Don Anto rekao, u duši pravog vjernika. Možemo promijeniti nešto u poretku države, ali mislim da će vjera ostati ta koja će biti, da kažem, zrno koje donosi stostruki rod za svakoga koji živi po njoj, bez obzira koje vjere bio i kojoj vjeroispovijesti pripadao. Jer vjera, znamo da je temelj svega, temelj života, i pravi vjernik nikada neće ostaviti ono što je vječno i čemu se nada u vječnosti za nešto zemaljsko što propagira sekularna država.